na temelju članka 97. kao i članka 98. Poslovnika o radu Gradskog vijeća Čapljina na 20. sjednici Gradskog vijeća Čapljina predlažem vijećničku inicijativu. Oslobađanje plaćanja ovjere dokumenata potrebnih za izdavanje novih naziva ulica i kućnih brojeva. Obrazloženje. Na osnovu odluke Gradskog vijeća Čapljina o adresnom sustavu, naši sugrađani su opterećeni u vađenju i popuni nekoliko potrebnih dokumenata koje je potrebno ovjeriti. Ta ovjera po svakom dokumentu naplaćuje se 3 marke. Za mnoge naše sugrađane to je još jedan namet koji je bespotrebno trebaju platiti. Mnogi vlasnici stanova i kuća imali su te brojeve i ne njihovom krivicom mi sada smo promijenili broj i k tome još osim što treba izgubiti dan vremena vadeći potrebnu dokumentaciju, tu istu moraju i platiti, to jest njezinu ovjeru. Najugroženija kategorija naših sugrađana jesu umirovljenici sa minimalnom mirovinom kao i osobe koje primaju socijalnu skrb, a da ne govorim za one koji nemaju nikakva primanja. Smatram da sredstva prikupljene naplatom ovjere nisu potrebna, već je to još jedan namet koji gradska uprava uzima od svojih građana. Mi trebamo pomagati našim stanovnicima, a ne na svaki način gledati kako ih opteretiti nepotrebnim nametom.